An awful lot of people have walked away from some very serious accidents which they shouldn't have done. No, to je okrutna stvarnost športa. Kad vozači ne napuštaju olupine, što god drugi činili da ih spasu. Morate osjetiti da nešto opravdava taj rizik. Mislim da zadovoljstvo pobjede opravdava rizik. Tako ja živim s njim. Kad sam podignuo nogu s gasa da pritisnem kočnicu, nešto je otišlo. Mladić je trebao voziti 2 kruga i kočnice su mu blokirale i bio je nemoćan. Otklizao se i stao pred mojim nogama. On je ovdje bio cijelo vrijeme i to je jasna poruka. Sklizavo je, zato nema isprike. Ne mislite o temeljnim stvarima. Imamo oštećeno vozilo. Vidite kako se pod vuče po tlu. Hoću reći, ovo oduzima vrijeme. Moramo vas izvući iz vozila samo da razgovaramo s vama, jer uopće ne vozite dobro. Ne mislite. Morate osjećati što se zbiva vani. Ceste su sklizave. Vi se ne utrkujete međusobno. Vi vježbate. Ovo je vožnja krugova. Morate naučiti kako da sigurno prođete stazu. Ako nakon polaska opet počnete s utrkivanjem, prekinut ću obuku. Izbacit ću vas iz vozila i nećete dovršiti obuku. I to je sve. Činite ono što znate, osobito kad je mokro. Sklizava površina je teškoća za sve, no prigoda za rijetke blistave. Veoma volim voziti po kiši, što je s jedne strane opasno, no s druge strane uživanje. Jer u vožnju možete uložiti svu svoju prirodnu darovitost. Sve se pretvara u reakcije, reflekse, a to je divno. Ako su ispred vas 2-3 automobila, vi ste 2-3 metra iza njih, ne vidite ništa, samo slušate buku. Ne vidite vozilo, ne vidite ni stazu, ne vidite zavoj, a onda čujete da automobil ispred vas usporava. Tako znate da se približava zavoj i činite jednako. To je katkad vrlo teško. Bilo je poznato da volim vlažnu stazu i stoga sam se koristio tom prednošću. Te kad bi ljudi govorili, za Boga vlažan dan, svidjet će se mosu, ja bih već dobio pola sekunde. Bio je izvanredan na mokromu. I sjećam se prizora zanošenja automobila. Čovjek bi pomislio, o Bože, u grdnoj je nevolji. A on je to činio namjerno, pričao mi je poslije. Krenuo bi, uvijek bi bio u prednjem redu i tako pojurio. I on bi se našao na čistomu, nije morao voziti kroz kišnu maglu. Namjerno bi natjerao automobil da poskakuje po cesti. I tako bi ljudi iza njega pomislili, za Boga, ako Moss ima toliko teškoća, bolje da ja malo usporim. Tako se i to ubrajalo u njegove male vještine. Promatraču je teško shvatiti kako je to golem tjelesni napor, voziti trkači automobil. Sad idemo 260-270 km na sat. U petoj 290-300 km. A sad pritisak na kočnice u drugu brzinu. Sad 110 km na sat za ovaj desni zavoj. Spoj strahovito širokih guma i mnogo aerodinamičkog pritiska prema dolje omogućava vozilo ovu izvanrednu razinu prijanjanja od tlo. U zbilji su u zavojima sile u G-ima oko 3 put veće nego kod najboljih cestovnih vozila. 3G prema 1. are about 3 times as high as the best road car, 3G compared to 1. On a Na uskoj zavojitoj stazi vezani ste za gornji dio tijela i bacani okolo kao da ste krpena lutka vezana u zadnjem dijelu kutije za cipele. Oko vas sve vijori. Pokušavate zadržati ruke i noge u određenom položaju jer to je bitno za promjenu brzine. Ruka ide od upravljača do mjenjača i natrag. A ako vam ruka teži recimo 6 kg, onda je to pri 3G 18 kg.
at 3G, that's 36 pounds. I tako vam je to naporan rad i nužna je dobra tjelesna priprema da biste izišli na kraj s tom vrstom G sila. Vozači danas voze rakete, jer strahovite su brzine u zavojima i bočni G koje podnose vozači. Nema lijeka protiv sile G. Kad možete staviti pojas ispod ramena, njime pridržavate kacigu pa vas onda ne baca previše. Stoga su nam vratni mišići vrlo jaki. Možete vidjeti da je moj vrat debeo, no ja nikad nisam vježbao svoj vrat. To je samo od vožnje utrka. I događa se da nakon nekoliko krugova vaši mišići nemaju više snage i glava vam ide sve dalje i dalje i onda ste posve uništeni. Ne možete više voziti. Često se to događa. Poštujem ono što čine vozači za velike nagrade. Znam da kad mogu biti pomalo nespretni izvan automobila, no oni su nešto posebno dok voze. Da ste ikad sjeli u trkaći automobil, vidjeli biste da u njemu gotovo nema mjesta i pitali biste se kako uopće upravljaju, a brzine koje postižu i kojima ulaze u zavoje izvanredne su. Vruće je. Zrak je vruć, osobito ako vozite u struji vrućeg zraka od vozila ispred vas. Ako vas zapahne vrući zrak iz hladnjaka, ako je vani vruće, i kad onda još morate raditi u kabini. Vrlo je vruće, teško je to. To je vrlo naporno i za srce. A po mjerenjima koja sam obavljao, znamo da je prosječan broj otkucaja srca kod vozača na velikim međunarodnim utrkama oko 180 u minuti, s vrhuncima od čak 220. A to su brojke zbog kojih bi vas da dospijete na hitnu pomoć odmah sprašili na odjel intenzivne njege. To je doista vrlo naporno. Dijelom je tako zbog tjelesnog napora, dijelom zbog uzbuđenja. Ostalo nam je nekoliko minuta, no za 5 minuta pozvat ćemo vas da uđete u vozila. Učinite što još morate. Zahod je odmah do ove zgrade. Znam da vas od uzbuđenja može stisnuti. Učinite to sad i vratite se, a onda ćete čuti što treba. Kako se približava dan velike utrke, psihološki pritisak nemilice raste. Kasnite s mijenjanjem brzina, ne turirate stroj dovoljno brzo. Pokušajte naći put do unutrašnje strane, jer tako štitite svoj smjer. Najgoru napetost osjećam dan prije prve pokusne vožnje. Uvijek sam malo zabrinut kako će ispasti. Hoće li biti konkurenta na stazi, je li automobil pripremljen i tako to. Malo previše razmišljam prije pokusne vožnje, a onda kad počne vikend utrka, pritisak je otprilike isti uoči nedjelje. Ne mijenja se. Mrtav, hladan, sabran. Mislim samo na Villeneuva. Mislim da treba voziti taj automobil. To je odgovor, zar ne? Optužuju me da sam grub i neugodan kad mi prilaze u tom razdoblju. Kad želite biti sami, djelujete vrlo pristupačno i mnogi kažu, gledaj, čini se da mu treba društvo. Prilaze vam i počinju čavrljati, a ja to ne podnosim. Morate se duševno posve opustiti prije početka utrka. Vam mora biti sasvim bistar. Koncentracija potpuna, 100%. Then you have optimum concentration, you have 100% concentration. Kada dođe vrijeme da odem u boksove, pokušavam se duševno sabrati, smiriti. 3-4 sata prije utrke doista sam mnogo živčaniji nego posljednjih 5 minuta. 5 ili 10 minuta prije utrke kad odlazim u boksove, posve sam hladan. Thank you. Okay, wind them up. Palite motore.
Neki će od vas biti dostatno ludi da pomisle bilo je sjajno, učinit ću to opet. Neki će pak biti razboriti i reći, hvala ne, to nije za mene. Naći ću nešto pametnije da u buduće provodim subotnja popodneva. U svakom razdoblju samo je 5-6 vrhunskih vozača. Drugi su u malim skupinama. Jedni su sasvim blizu vrha, drugi bi pak željeli biti na vrhu, no nikad neće uspjeti, a ostali samo tvore utrku. Trkač se mora prilično rano naučiti na poraze. Mora to moći podnijeti. Inače, najbolje da objesi kacigu o klin, jer to je ono što se većini neprestano događa. Porazi. U svakoj je utrci samo jedan pobjednik i mnogo poraženih. Znate da nećete uvijek pobjeđivati. Pa što vas tjera da se vraćate? Sjećanje. Kako je bilo divno kad ste posljednji put stajali na onom postolju. Da, radit ćete naporno da se opet popnete gore. Ako pak niste bili na postolju, onda želite na njega. Rodrigo Marquezki. Bili se popeo i primio nagradu. Rodrigo Marquezki. Je li vozač posebno kova? Odabrao Đelo Hadžiselimović. Preveo Saša Kolka. Tekst čitali Mario Anduš i Miljenko Kokot. Sinkronizacija Đurđica Mandić. Realizacija Gordana Klajić. Obrada Hrvatska televizija.